Hvala Mateja, dobar dan svima. Upravo smo završili okrugli stol na temu izvješća udruge U ime obitelji o netrpeljivosti prema katoličkim vjernicima i katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Jako je važno da se ova tema na pravi način otvori u hrvatskoj javnosti. Citirao sam jednog američkog autora koji tvrdi da je antikatolicizam zadnja zapravo prihvatljiva predrasuda u zapadnim zemljama. Nažalost, vidimo brojne primjere koje to potvrđuju u Hrvatskoj. Mi ćemo, ja osobno, ali i Domovinski pokret, ustrajno raditi da ukazujemo na to. Međutim, iskoristio bih priliku se zahvaliti prije svega doktorici Markić i njezinom timu na naporu i trud koji su uložili da se ovo sastavi. Izvješće koje je javno dostupan je na preko 180 stranica i mislim da se može vidjeti, pogotovo što se događa i prihvaća u javnom prostoru, je daleko od nekih visokih standarda koji svi želimo u našoj demokraciji. Prema tome, hvala novinarima, vi ste isto bili tema danas što se događa u medijskom prostoru. Mislim da imate veliku odgovornost da se objektivno prikazuju stvari i na svakodnevnoj razini.